Pozdrav narode, bit ću tako dobar pa ću vam otkriti neke male tajne oko auta. Što se tiče u Švedskoj ovdje, znači pokazat ću vam neke stvari za koje možda trebate da znate. Nije zgorje da se naučite i to da znate. Da vam pokažem kako možete poznati kad vidite bilo koje auto u Švedskoj na ulici, kad je proizvedeno. Da vidimo, da vam pokažem. Znači ovdje gdje je tablica, gdje ću vam pokazati tablicu radi sigurnosti. Znači ovdje gdje je tablica lijepo piše, znači kad je proizvedeno 28. mart 2022. To je znači proizvodnja auta. To je znači to, a ovdje znači na ovom lijevom dijelu vam je znači broj šasije. Znači to je na toj tablici broj šasije. Što se tiče guma, da vam pokažem i to, možda ne znate, ali znaju možda oni koji su gumisti ili vulkanizeri. Znači ovo je broj gume, veličine gume. Ovaj zadnji broj, znači mimo ovog, znači broja gume, ovaj zadnji broj 102V, to je znači koliko otprilike treba auto da ide brzinom na autoputu ili negdje, koja je najveća brzina dozvoljena za ovaj tip gume. Znači 102V ovdje piše. Sad ću vam ja postaviti ovdje tablicu sa slikom, pa slobodno sebi povećajte. Znači 102V može da ide 240 km/h. A ovaj ovdje dio, znači na istoj gumi, samo ovdje, ovo znači 0725, to je znači kad je proizvedena guma. Znači 07, to je 7.7. 2025. godine. Znači 7.7. 2025. godine, to je znači negdje u februaru je proizvedena ova guma. A sa ove ovdje, znači isto strane, možete da vidite, znači ovo su oznake za ljetne gume. Znači ovo su sve oznake za ljetne gume. Ja ću vam postaviti ovdje, znači ovo je jedan Lexus, ja ću vam postaviti ovdje sliku sa, znači ovim, znači koliko kilometara na sat svako auto, znači ima pored ovih, znači oznaka gume i ovaj broj, ovo je znači, ovi brojevi znači koliko najviše mogu da razviju gume brzinu. To je znači radi sigurnosti. Nadam se da sam bio od neke koristi. Živi bili, čujemo se.